Ritual je radnja koju ponavljamo kako bi osjetili i podržali naš duh, te proces u kojem se nalazimo. Svaka religija ima određene rituale, nacija, civilizacija. To su vrlo često osobne prakse koje se od svakodnevne rutine razlikuju po tome što imaju određenu namjeru. Jedenje doručka je rutina, ali ako tome dodamo blagoslov ili zahvalu, jedemo u tišini, u svjesnosti. To već postaje ritual. Na ovakav način svaki dio našega života može sudjelovati u njezi naše duše. Ono što nas povezuje sa svim generacijama koje su živjele prije nas, to su godišnja doba. Ona predstavljaju cikličnu prirodu svijeta i vremena. Četiri vremenska razdoblja nas neprestano podsjećaju na promjenu, ali isto tako ukazuju da priroda promjene uvijek slijedi neki ritam i njezina prirodnost je nužna i potrebna. Ova ritmična promjena svake godine uči nas da se ne trebamo bojati promjena. Godišnja doba su čuvari vremena. Ako im dozvolimo da oblikuju naš život, mi onda živimo zajedno s ciklusima zemlje i dozvoljavamo da vanjski svijet oblikuje naš unutarnji. Naš svakodnevni ciklus, dan, postoje uvelike striktan i monoton. Već od jutarnje budilice koja redovito započinje naš dan. Međutim, kada gledamo cikličnost prirode oko nas, prepuno je dinamike, života koji se pretače iz jednog oblika u drugi. To je svijet s kojim su naši preci bili povezani i živjeli s njime u suživotu. Postoje razni načini kako se i mi možemo ponovno povezati s ovim pokretima. Godišnja doba nam mogu biti referentne točke, prilika da se osvrnemo i vidimo kako i na koji način putujemo kroz život. Ovako se možemo izbalansirati. Možemo vidjeti što svako godišnje doba čini u nama, koje emocije i stanja dovodi na površinu. Na svakome od nas je da stvori neki svoj način ili ritual koji će ga podržati u osobnom rastu i razvoju i koji će ga ponovno povezati sa životom, sa njegovim ritmovima i sa strujom koja neprestano teče, prolazi kroz sve generacije, dolazi do nas i nastavlja dalje svojim putem.